Odmah nakon ovih blagdana počinju radovi u sklopu najvećeg komunalnog projekta u Lepoglavi, izgradnji kanalizacijskog sustava. Tu investiciju zajednički financiraju Varkom i grad Lepoglava. Ugovor o izgradnji sanitarne kanalizacije između Varkoma i grada Lepoglave je potpisan i sve je spremno za početak radova. Riječ je o projektu na kojem se u Lepoglavi intenzivno radi posljednje 4 godine i u tom je razdoblju napravljena projektna dokumentacija i ishođena građevinska dozvola. Gradsko vijeće Lepoglave odlučilo je da će cjelokupnim sustavom odvodnje u gradu upravljati Varkom, s kojim je dogovorena dinamika izvođenja radova. Za izvođenje radova smo to podijelili prema fazama, jer naravno ne možemo cijeli taj dio raditi istovremeno. I odlučili smo da prva faza, to je faza 5 u okviru tog projekta, krene u prvom dijelu, a ona obuhvaća centar Lepoglave, to zapadni dio Lepoglave, gdje je kaznionica sa najvećim svojim potrebama, dio Sestranca, Mričevec i Šumec. Vrijednost ugovorenih radova je gotovo 8,5 milijuna kuna. Za petu fazu za sada su osigurana sredstva u iznosu od 4,4 milijuna kuna, od čega 90% financiraju Hrvatske vode, a ostatak grad Lepoglava. U Lepoglavi se nadaju da će preostala sredstva osigurati Hrvatske vode nakon rebalansa proračuna. U ovoj fazi će se raditi centar Lepoglave i one najprometniji dio Lepoglave će se obuhvatiti sa ovom fazom, petom fazom kanalizacije u Lepoglavi. Radi se o neke 2,5 km cjevologije. Od ukupnih 5 koliko je ugovoreno osigurana sredstva, neki 4,5 milijuna kuna i to bi trebali izvesti u roku 4 mjeseca. Izgradnja kanalizacije u Lepoglavi opsegom i po vrijednosti je najveći komunalni projekt u povijesti grada. Za ovaj višegodišnji projekt biti će potrebno izdvojiti čak 70 milijuna kuna. To znači da bi za te novce trebali napraviti pročistač, 5,5 km glavnog kolektora i 33 km sekundarne razvodne mreže. To bi obuhvatilo 5800 ekvivalent jedinica korisnika i to šireg područja grada Lepoglave. Kako je istaknuo gradonačelnik Škvarić, izgradnja kanalizacije je nužna. Prije svega zbog standarda građana, ali i zbog zahtjeva Europske unije koje sve jedinice lokalne samouprave moraju ispoštovati. Nužno je ne samo što smo sad kao Hrvatska u Europskoj uniji i imamo obvezu da 2020. godine napravimo kanalizacijski sustav i vodoopskrbni sustav. Ko to neće napraviti u tom dijelu, plaćat će i dosta velike kazne. Kanalizacija je i uvjet da sva ostala infrastruktura, a tu je i postavljanje vodoopskrbnog sustava, to su dalje i ceste, to su i nogostupi, to su uređenje naših parkovnih površina i sva ostala komunalna infrastruktura ovisi o toj temeljnoj infrastrukturi. Istovremeno s izgradnjom kanalizacije u ulici Hrvatskih Pavlina, Varkom će izmijeniti dotrajali vodoopskrbni cjevovod. Vrijednost radova na rekonstrukciji vodovoda je 800 000 kuna, a sredstva u cijelosti osigurava Varkom.